Evo ga, moj zoomica jede. To je ipak iz Magela Brothers zooma. Zove se i sad jede večeru. Dok ti bio mali, bio je puno luđe za hranu. Evo ga, dugo nešto papa, jako dugo. Ha, dok je bio mlađi, pojede za minutu, sa 10. 5. Neki put nije pojede sve. Zuzu, vidi. Vidi, zuzu. Gleda kako jede. Evo ga, baš lijepo jede. Gdje koliko je ostalo. Evo je. Evo ga, ovo je moj čokoladni labrador. Zove se Suma. I moji pratitelji koji ste gledali od kada je malo štenja 2,5 mjeseca, sad ima 6,5 mjeseci. Evo ga, vidite kak je narastil. Jako je velik sad narastio već. Tako da, lijepo pratite. Evo, još uvijek on zaigran. Sad sjedni, Suma. Čekaj, izvoli. Još uvijek je zaigran u lijepo štenje. Stvarno, pasa za pet. Čekaj, ide. Evo ga, tu mi je. Poslobodno se pogledajte ga. Baš je lijep labrador. Čokoladni. Evo, gledajte kak voli jabuku. Ha, baš je lijep. E da, jako je. Evo, lijepo ima takvog čokolad labradora. Jako dobro. Evo, jabuka. Zuma. Evo ga, baš je ovo dobro. Da. Evo, lijepo ime labradora. Vidjeli ste video sa 6,5 mjeseci. Vidimo se uskoro. Evo, sjedni još da te malo pogledamo. Hvala na posjeti mog novog videa. Vidimo se u sljedećem videu.